Stanje za sada stabilno, kiša je prestala jedan sat da pada, ali evo ponovo nažalost počinje padati. Mi se trenutno nalazimo u Zgošći, uz rijeku Zgošću, a šta se sve dešavalo i kako je trenutno stanje u Kaknju, pitaćemo načelnika općine Kakanje, Aldina Šljivu. Gospodine Šljivo, na terenu ste cijeli dan, bilo je određenih problema, ali kako je sada stanje u Kaknju? Tako je, dakle, mi danas nismo zaista imali najave da će doći do većih padavina, ali evo nekad oko 13 sati intenzivno je padala kiša do nekih 18 sati i prouzrokovala određene štete na terenu. Uglavnom su te štete prouzrokovane rijekom, izljevanjem rijeke Zgošće i rijeke Ribnice. Rijeka Bosna nije izlila kao što je to slučaj do sada bilo. Evo, mi smo poduzeli sve ono što smo mogli. Dakle, telefonski smo komunicirali sa predsjednicima mjesnih zajednica, poslali naše mašine tamo gdje smo uspjeli da saniramo one, da ne bi došlo do veće materijalne štete. I evo, hvala Bogu, do 18 sati se smiruje vodotoci u koritama rijeka i evo, daj Bože damo da ne bude većih padavina, da bi evo i preživjeli ovu noć. Ima li ugroženih stambenih objekata ili bilo evakuacija? Nije bilo do sada, s tim da je evo putna komunikacija od Kaknja do Brnjica bila prekinuta i trenutno je prekinuta. Naime, jedan most je potopljen vodom i evo trenutno se radi na očepljenju tog, dakle, mosta i evo nije, dakle, došlo do iseljavanja, odnosno evakuacije stanovništva. Evo, vjerujem da ćemo uspjeti zadržati ovakvu situaciju dok ne stabilizuje se samo vrijeme. Hvala vam, puno sreće tokom noći. Hvala vam. Čuli smo kako je trenutno stanje na području općine Kakanja, isto tako složena situacija danas je zabilježena i u Maglaju, pa predlažem da čujemo izjavu načelnika općine Maglaj. Trenutno padavine koje izdešavaju na području općine Maglaj su izazvale porast rijeke Fojnci i rijeke Jablanci, ostale pritoke rijeke Bosne su, da kažem, trenutno bez opasnosti po okolni prostor. Na području Jablance imamo poplavljen stambeni objekat, ugroženo nekoliko plastarika, rijeka je nad pojedinim dionicama izašla izvan korica i evo Fojnica, rijeka na jednom području je već izašla među kuće, a trenutno se pokušavamo spasti da ne uđe u objekte, pa ćemo vidjeti dalje. Nadamo se da će ove padavine malo i smiriti. Evo, čuli smo dakle kako je stanje i u Maglaju, da kažemo još za kraj ovog javljanja. Dobili smo informaciju iz kantonalne uprave civilne zaštite da je još zabilježeno složeno stanje na području općina Zavidovći i Žepće i Zenica. Svakako pratit ćemo tokom noći da li će biti izljevanja rijeka. Za sada, kada je u pitanju rijeka Bosna, ona još uvijek nije dostigla nivo obavještavanja o poplavama, a iz kantonalne uprave civilne zaštite su nam kazali da će tokom večeri biti pojačane dežure i pratit će situaciju na kantona i blagovremeno obavještavati sve stanovnike koji gravitiraju rijeci Bosni, ali i ostalim njenim pritokama.